Poznati pjevač, legendarni trogirski tenor Vinko Coce preminuo je od posljedica teške infekcije noćas u 59. godini u splitskoj bolnici. Ostaće zapamćen po glazbenom opusu s brojnim hitovima. U Klapi je počeo kao prvi tenor, a poslije je postao solist. Surađivao je s vrsnim pedagozima i glazbenicima. Prije 5 godina na Poljudu je proslavio 40 godina karijere. Jedna ruža svata, idemo jače!